Juče smo upozorili na situaciju sa diplomatom gospodinom Sabljakom. Što je po vama tu posrijedi i koji je dalji put borbe za njega? Pa dakle, evo, danas upravo u vrijeme utakmice je sazvana rasprava, dakle, u petom ponovljenom postupku protiv diplomata Damira Sabljaka. Njemu je jučer na temelju pravomoćne presude Visokog upravnog suda onemogućen pristup radnom mjestu. To pokazuje da ministar Grlić Radman ne želi uopće poštovati presude hrvatskog pravosuđa, ali pokazuje i koliki je njihov očaj u tom prikrivanju korupcije, da zapravo idu toliko daleko da ne žele poštovati ni pravomoćne presude hrvatskih sudova, ali neće nas obeshrabriti, nastavljamo borbu za Hrvatsku po mjeri svakog njenog čovjeka i definitivno se nadam, evo, da će ova borba na kraju roditi pobjedom, da će se Damir Sabljak vratiti na posao, a da će svi oni koji su odgovorni za korupciju, koji su prikrivali korupciju, u konačnici odgovarati. USKOK i DORH su ušli u Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, bilo bi dobro da, evo, i vi mediji se malo o tome raspitate, da upitate USKOK i DORH jesu li izvidi u tijeku, da u ostalom upitate Ministarstvo vanjskih i europskih poslova i ja se nadam da neće ovo biti ona klasična hrvatska priča gdje ljudi koji prijavljuju korupciju u konačnici nastradaju, a oni koji su korupciju činili, koji je prikrivaju, da budu nagrađeni još boljim pozicijama. Ako dođe prijedlog u Saboru, vi ste li podržali onda obuku ukrajinskih vojnika u Hrvatskoj? Mi moramo prvo vidjeti o kakvom se prijedlogu radi. Mi to još uvijek ne znamo. Radi li se tu o pirotehničarima, tehničkom osoblju i ostalom. Isto tako, jasno smo rekli svoj stav, ako bi sve zemlje Europske unije i NATO-a išli u tom smjeru, naravno da bismo to podržali, ali ako je Hrvatska tu uz par zemalja jedina, onda to nema nikakvog smisla. To je samo nekakvo bildanje Plenkovićevih mišića unutar određenih struktura, unutar Europske unije. Tako da na to sigurno nećemo pristati. Dakle, rekao sam, svaka vrsta angažmana, ako bi to bila zajednička odluka svih članica Europske unije i NATO-a, a ako se radi samo o nekakvom tehničkom osoblju, onda bismo to razmotrili, ali mi uopće ne znamo što nam se predlaže. Dakle, ne možemo reći hoćemo li glasati za nešto kad ne znamo uopće što je posrijedi. Važno je hoće li biti to u Hrvatskoj i možda nekoj drugoj? Pa naravno da je važno. Dakle, moramo znati o čemu se radi. Pa ja sam jučer, evo, rekao da bi bio licemjer na to pitanje kada ste me pitali hoću li gledati utakmicu, rekao sam da nisam nikad propustio utakmicu Hrvatske na svjetskom prvenstvu, ali nažalost, evo, danas upravo u vrijeme utakmice je sazvana ova rasprava protiv diplomata Damira Sabljaka i mislim da sam vrijedniji tu. Našim dečkima svakako ne mogu puno pomoći, uz njih sam, naravno da navijamo za Hrvatsku, ali oni će sami, dakle, odigrati i dati sve od sebe i uvjeren sam u pozitivan ishod, a ja ću biti tamo gdje trebam biti u borbi za jednu bolju i pravedniju Hrvatsku. Pa ja mislim da unatoč ovim najavama iz Austrije na kraju da će Hrvatska ipak dobiti zeleno svjetlo, samo je, i to sam vam rekao isto tako jučer, ali pitanje je koliko smo mi platili taj Schengen. Sjetite se Sisačke rafinerije, onoga što je rekao svjedok Majer na svjedočenju da su Mađari uvjetovali, dakle, gašenje Sisačke rafinerije, preusmjeravanje hrvatske nafte prema Mađarskoj kako bismo dobili zeleno svjetlo za Schengen i OECD. I zanimljivo, upravo u 8. mjesecu 2018. Dakle, se potpisuje taj memorandum, a u 11. mjesecu Mađari daju zeleno svjetlo za ulazak Hrvatske u OECD. Tako da sasvim je jasno da smo puno toga dali. Pitanje je koliko taj nefunkcionalni Schengen vrijedi i jesmo li za Schengen trebali isporučiti hrvatsku energetsku sigurnost u vidu Sisačke rafinerije, u vidu obrade hrvatske nafte u Hrvatskoj, a ne kupnje skupnjih derivata iz Mađarske. Uopće jedno pitanje u vezi gospodina Sabljaka. Dobro. Da li taj inat ministra Grlića Radmana, dobro, ide zbog samog gospodina Sabljaka i onoga što je on otkrio, dobro, ili zbog vas i Mosta koji je stao iza gospodina Sabljaka i ustrajno taj slučaj ne pušta dok ga ne dovede? Pa gledajte,
Pitanje je da nismo mi, ali ne samo mi, nego i drugi, ovdje treba reći u Hrvatskom saboru, drugi političari i stranke koje su u nacionalnom vijeću stale iza gospodina Sabljaka, pitanje je bili uopće bio vraćen na posao, to je prvo pitanje. A drugo pitanje, moguće da ste na dobrom tragu, dakle da se oni toliko inate prema tom čovjeku jer ne žele dakle da MOST na bilo kakav način tu poentira, ali to je žalosno, dakle da se ne poštuju važeće pravomoćne sudske presude da bi se političkim konkurentima na nekakav način osvećivalo. To pokazuje kako oni vide i pravo i pravdu i pravnu državu. To je još žalosnije. Hvala.